Što se tiče broja, ukupno je privedeno 54 osobe, a što se tiče onih nemilih scena izazivanja prisile prema policajcima, odnosno izazivanja nereda, je privedeno 16, međutim kriminalističko istraživanje se nastavlja. Ozlijeđena su 3 policajca. Mi još uvijek imamo dvojicu zapravo sa težim tjelesnim ozljedama, s tim da je jedan pušten kući, a što se tiče drugog kolege, mislim da se on oporavlja i siguran sam da liječnici u Splitu daju sve od sebe. Radi se o specijalistima za te vrste ozljeda. Međutim, kad me već to pitate vezano za sinoćnu utakmicu, ja bih kazao da niti jedan iskreni ljubitelj sporta, ja osobno, nitko ne može biti zadovoljan s ovim što se sinoć dogodilo. Da pače, ljubav i strast prema sportu su jedno, ali ne smije biti razumijevanja za nasilje i vandalizam. Zbog manjeg dijela sudionika, odnosno nekolicine ljudi, svi ostali sudionici sinoćne utakmice, bilo da su to ili igrači, sportski djelatnici, ali svi ostali navijači su pretrpjeli strah i ugrozu i to se neće dozvoliti.